Evo, dobar dan svima, dobrodošli na konferenciju za medije uoči sutrašnje utakmice drugog pretkola Lige prvaka protiv Omonije. S nama je glavni trener prve momčadi Dinama, gospodin Damir Krznar. Pa evo za početak kratka najava utakmice. Dobar dan, pozdrav svima. Ispred nas kvalifikacijsko kolo broj 2 Lige prvaka. Omonija Nikozija, izuzetno zahtjevan protivnik. Protivnik koji je satkan od iskusnih, vrlo iskusnih igrača, trenera koji apsolutno zna igrati na rezultati i očekujemo jednu tešku, rovsku bitku, ali naravno i dalje uloga favorita na nama. Postavit ćemo se tako autoritativno kao favoriti i pokušati naći prolaz u sljedeće treće kolo. Hvala treneru, možete odmah s pitanjima krenuti. Vraća li se Livaković na vrata? Da. Krkirov ostavio poraz od Slaven Belupa nekih posljedica na psihološku stabilnost momčadi? Pa nijedan poraz nije dobro došao u kojem god trenutku da se dogodi. Dogodio se u prvom kolu, naravno nikad se to nije dogodilo, to je opet samo jedan statistički podatak, kažem, nijedan poraz nije dobro došao pred nijednu utakmicu, ali ono što je dobro u svemu tome što je nova utakmica za 2-3 dana, prebacili smo odmah fokus, rekao sam to i odmah nakon utakmice, kako god ona završila, da smo ju pobijedili, već bi tu večer rekli ok, zaboravljamo, imamo dalje cilj ispred sebe, to je Omonija, kažem, nije ugodno, ali svi smo mi profesionalci, ovo je sport, u sportu su i pobjede i porazi i neriješeni rezultati apsolutno mogući, ono što je zadatak analizirati, objasniti, detektirati zašto nismo bili dobri i to popravljati naravno. Nakon te utakmice s Belupom rekli ste da vam je to došlo kao svojevrsno otrežnjenje. Koliko će onda biti promjena u odnosu na utakmicu s Valurom i s Belupom? Koliko ćete rotirati momčad sad protiv Omonije? Pa bit će tu dosta promjena. Dosta promjena s obzirom da igrali smo tu utakmicu u kombiniranom sastavu, ali apsolutno i prvenstveno u prvom redu da sačuvamo igrače zdravima, jer sigurno da je put u Valuru i podloga u Valuru ostavila traga na njih i jednostavno morali smo to napraviti. Da nisam vjerovao igračima koji su tu utakmicu strčali, sigurno da ih ne bi stavio, ali vjerovao sam im tada, vjerujem im danas, vjerovat ću im i sutra, samo je ono što nije bilo dobro, nije bio pristup na nivou, a tu je odgovornost jednako na meni kao i na njima. Jedno pitanje, na čemu ste najviše radili sad za Omoniju, na što ćete najviše pripaziti budući da ste ih vjerojatno već dovoljno skautirali? Pa da, Omonija ima jednu karakteristično otvaranje igre, karakteristični ulazci ti iz druge u treću zonu, vrlo, vrlo šablonizirani, vrlo dobri, vrlo su kreativni u svemu tome i jučerašnji trening smo posvetili malo, ajmo to nazvat nekako limitiranju njihove faze napada, dok smo sve ostalo vrijeme bavili naravno nama i našom igrom i našom organizacijom u fazi napada. Evo, rekli ste da nijedan poraz naravno nije dobro došao, ali pred ovakve važne europske utakmice nije dobro, ali može imati neki loši dio priče, neku pozitivnu stranu, pa tako možda to dodatno mobiliziranje. Ili Dinamu uopće ne treba ovakvi porazi da bi se znalo da se u svakoj utakmici treba ići 100%. Pa sigurno da je to mobilizirajući faktor i da ćemo taj poraz pretvoriti u jedan motiv. Naravno da u onom idealnom scenariju jednome sportašu nikad ne treba dodatni ekstra motiv, ali kažem, to su idealni scenariji, to su teorije, svi su oni od krvi i mesa. Neću reći da ih je poljuljao sav taj uspjeh koji su postigli prošle godine, ali ono što je bilo jučer ne vrijedi, jednostavno najteže je ostati na vrhu, a to je danas i sutra cilj ovog Dinama. Ostati visoko, ostati na vrhu i pokušati se popenjati još više. Koliko se u cijeloj ovoj priči sa Omonijom vodite činjenicom da će se druga utakmica igrati tamo u 17 sati kad je valjda 90.000 stupnjeva, koliko i apostrofilate li to možda igračima da bi bilo, naravno, prvenstveno najbolje pobijediti, ali što osigurati, recimo, ako je to ikako moguće, prolaz već u maksimiru u svo dužno poštovanje prema kvalitetama Omonije? Pa mi u svakoj utakmici pristupamo na način da čim prije stvar riješimo, odnosno da probamo protivnika dokraći čim je to više moguće u svakoj mogućoj mjeri. Potenciranje te vrućine je jedan kontraefekt, daje mojim igračima nekakav alibi koji ne volim. Vrućina, snijeg, kiša,
po svim tim uvjetima nogomet se igra. Na sve te uvjete igrači trebaju odgovoriti i apsolutno ne bi spominjao te uvjete kao nekakve olakotne ili otegodne okolnosti. Da, Omonija je to tako odabrala smatrajući da će to njima pomoć i to možemo pretvoriti u jedan motiv i kažem ponovno, moji igrači, odnosno svi nogometaši sposobni su odgovoriti na sve vremenske uvjete. Rekao sam već, Omonija je momčad koja zna igrati na rezultat. Znači, očekujemo Omoniju koja će na momente čekati i nas, navlačiti nas, pokušati iskoristiti kontranapad, ali isto tako ako će osjetiti nekakvu kuražu i stabilnost, pokušat će i oni napast nas. Barem je to tako bilo kroz sve utakmice koje smo gledali, koje su oni odigrali, koje smo uspjeli odskautirati. Tako da Omonija je zaista jedan dobar protivnik, jedan respektabilni protivnik, ali naravno mi smo bolji, ali naravno moramo to potvrditi na terenu. Pa utakmica, odnosno ovo su kvalifikacije koje se igraju na dvije utakmice, sigurno da je teško špekulirati. Naravno da svaka pobjeda je dobro došla, ako me pitate koji je rezultat, naravno čim sa čim većom razlikom, ali ne opterećujemo se tim. Rezultat je ono nešto što se gleda nakon utakmice. Bit utakmice je svaki zadatak, svaki cilj pokušati odraditi u najboljoj mogućoj mjeri. Kada smo mi dobri, kada mi odrađujemo ono što se od nas očekuje, onda rezultat je posljedica toga i onda je rezultat dobar. Da se osvrnemo na ovaj ždrijeb što je bio malo prije. Vjerujem da ne gledate toliko unaprijed, ali čisto je osvrt na Floru ili Legiju koji vas čekaju ako pobjedite Omoniju. Pa da, ne bi bilo ni fair ni sportski prema Omoniji da ju preskačemo, ali onda da budem fair i da budem sportski, reći ću Dinamo ili Omonija dobili su možda i najtežeg protivnika kojih je mogao očekivati u Q3.